Sutra nas očekuje pretežno sunčano u istočnoj Hrvatskoj i unutrašnjosti Dalmacije uz povremeno više oblaka. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu umjerena do jaka bura, mjestimice s olujnim udarima, popodne slabjeti. Najniže jutarnje temperature između minus 1 i 4, na Jadranu od 6 do 11. Najviša dnevna većinom između 10 i 15 unutrašnjosti, a duž obale oko 16. Sutra će u našoj županiji biti pretežno sunčano, a puhat će umjeren sjeveroistočni vjetar. U zraku će biti oko 13 Celzijevih stupnjeva. I u gradu će biti slični vremenski uvjeti. Puhat će umjeren sjeveroistočni vjetar, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 4 do popodnevnih 15 Celzijevih stupnjeva. Za kraj tjedna i početak vikenda očekuje nas sunčano vrijeme uz temperaturu zraka koja će se kretati oko 12 Celzijevih stupnjeva. Pod utjecajem anticiklone biometeorološke prilike će biti povoljne. Pretežno sunčano i ugodno toplo vrijeme bit će poticajno za mnoge ljude. Kod meteoropata i kroničnih bolesnika se ne očekuju tegobe uzrokovane vremenom.